Nježan i prozračan stan, okupan s mnogodnevnog svjetla, dom je dame koja je htjela otvoren prostor i svijetle boje. To je zahtijevalo renovaciju u trajanju od 3 mjeseca, a prve izmjene napravljene su u tlocrtu. Hodnik je bio odvojen vratima od kuhinje dnevnog boravka. Između dnevnog boravka i kuhinje, otprilike na ovom mjestu gdje sjedim, bio je pregradni zid koji smo makli kako bismo dobili otvoreni koncept. Nakon preuređenja stan se sastoji od ove zajedničke prostorije u kojoj su kuhinja, blagovaonica, dnevni boravak i uspjeli smo smjestiti mali radni kutak od ulaznog hodnika, prolaznog hodnika gdje su smješteni ormari, spremišni prostor i vešeraj, kupovnice, spavače sobe i lođe. Luksuzni vinil pod, topla je podna obloga, vrlo ugodna za hodanje i modernoga izgleda, zbog čega postaje sve popularniji odabir. Kada smo ušli u stan i skinuli sve podne obloge, vidjeli smo da svaka soba praktički ima svoju visinu, tako da smo morali skinuti kompletno staru glazuru u svim prostorijama do betona, nanovo izljevati glazuru, raditi pripremu za luksuzni vinil pod i to je bio ovako jedna stavka neočekivano komplicirana, ali uspjeli smo na kraju riješiti. Centralni dio otvorenog prostora, dnevne sobe, kuhinje i blagovaonice je velik otok s 3 polubarska stolca, koji prostoru daju osjećaj dobrodošlice. Velika želja investitorice bila imati ovako poveći otok i onda nam je ostalo zapravo manje mjesta za blagovaonicu. Međutim, kako uvijek sa strankama komuniciramo njihovim potrebama, željama, na koji način koriste prostor, zaključili smo da je zapravo otok na neki način važniji i da će biti centralni dio ovog zajedničkog prostora, a da je manji blagovaonski stol koji ima mogućnost proširivanja, odnosno produživanja, dovoljan za potrebe investitorice. Fronte kuhinje u nježnoj bež boji, bez žutog tona, napravljene su od iberala, a dozu topline i luksuza dale su mat zlatne ručkice. U kuhinji je znači nekakav highlight, ova porculanska radna ploča i bokovi otoka, to je taj takozvani slap otok. Ploče su spajane, što izgleda jako lijepo, na gerung, odnosno po 45 stupnjeva, tako da nema vidljivih spojeva. Isto tako u kuhinji radna ploča i ovaj backsplash, znači pozadina između gornjih i donjih elemenata, je također porculan koji imitira zapravo mramor i to je bila glavna želja i tu je stvarno nešto gdje nije bilo kompromisa, to smo svakako stavili, ali kažem, taj otok zaista i podiže cijeli ovaj zajednički prostor. Dojam elegancije prostora ostvaren je tapetama na platnu, čiji je okvir vizualno izveden štukaturama, što je sjajan ukras na zidu. Pažljivo odabrani detalji u mat zlatnoj ili boji staroga zlata protežu se kroz čitav prostor, od rasvjete do nogica na stolcima i pomoćnim stolićima umjesto noćnih ormarića u spavačoj sobi, a uz njih savršeno pristaje krevet šampanj boje. Pločice u kupaonici imitacija su mramora, dok je kada napravljena od ljevanog mramora. Kada je ljevani mramor, i to je nekako moj osobni savjet, ako imamo specifične dimenzije, ovdje smo imali, smo trebali izvesti i nišu za šampone, blokirao nas je prozor u kupaonici koje smo trebali prilagoditi tu nišu i tako dalje, bili smo onako dosta ograničeni sa prostorom i kada je morala ići u specifičnoj dimenziji, dakle nismo uzeli ljevani akril, već ljevani mramor koji se može laserski rezati. Prolazni hodnik imao je prirodnu nišu za ugradbene ormare, koja je u potpunosti iskorištena. Olakotna okolnost je bila što se tlocrta tiče da je u prolaznom hodniku već postojala prirodna niša za ormare koju smo iskoristili samo naravno novim ormarima i popunili i dobili zapravo povelik prostor za smočnicu, za ručnike, plahte i tako dalje. I u istu tu nišu smo smjestili mali vešeraj, tako da perilica rublja ne opterećuje kupaonicu jer koja je bila mala, prije perilica bila smještena u kupaonici. To je izmješteno, instalacija je tako složena da je izmješteno u prolazni hodnik i izgleda kao dio ormara, zapravo je vešeraj nevidljiv, a dovoljno odvojen od ovog dnevnog prostora ako se po danu pere rublje da ne smeta zvuk perilice. I ormari su opet odabrani ovako u svjetloj nijansi, u ovom dijelu gdje je televizor, zapravo nema ni ručkice, da se nekako ormar nastavlja na dimnjak i ne vidi se zapravo da se radi o spremišnom prostoru. U ulaznom hodniku stavili smo opet garderobni ormar, ali drugi detalji, konzolni stolić, klupa, slika,
ovo zanimljivo ogledalo nepravilnog oblika podižu cijeli prostor i zapravo nekako odvraćaju pažnju s tog ormara. Kod ovako svjetlih interijera, udobnost i privlačnost postiže se igranjem teksturama i materijalima. A ovaj stan je upravo primjer kako različite teksture i ugodni materijali stvaraju osjećaj doma.